U prepunoj sali restorana Jelo u Rožajama upriličen je iftar u organizaciji opštinskog odbora Stranke pravde i pomirenja u Rožajama. Pored članova i simpatizera te stranke, iftaru je prisustvovala i delegacija Stranke pravde i pomirenja predvođena pod predsjednikom Narodne skupštine i predsjednikom te stranke u samom Zukorlićem, predstavnici opštinskog odbora SDP-a u Rožajama, predstavnici pokreta Evropa Sad, kao i predstavnici demokrata. U ime domaćina prisutnima se obratio predsjednik opštinskog odbora Stranke pravde i pomirenja u Rožajama Mehmet Kalač. Ramazan je mjesec odricanja, svega osim dobra. A šta je dobro što možemo učiniti svima nama? Dobro je očuvati našu vjeru, dobro je očuvati našu naciju, dobro je očuvati našu kulturu. To možemo uraditi samo kroz jake institucije i nikako drugačije. Danas pričamo o jačanju institucija, ali ne smijemo zaboraviti one čijom zaslugom danas možemo govoriti o njima. To su naši preci. Ramazan je prilika da se dovom, sadakom ili drugim dobročinstvom sjetimo naših dedova, naših nana, naših očeva, naših majki koji danas možda nisu među živima. To je generacija koja je uspjela u najvažnijem zadatku. Prenijeli su amanet vjere na nas. Prisutnima se obratio i potpredsjednik Narodne skupštine i predsjednik Stranke pravde i pomirenja Usame Zukorlić. Stranka pravde i pomirenja je stranka koja želi da donese suštinske promjene u mjestima u kojima djeluje. Stranka pravde i pomirenje, kao što joj je ime, zalaže se za pomirenje među ljudima na temelju pravde. I krupne korake činimo na tom putu. Ne želimo samo pomirenje među različitim narodima. Ne možemo ni da legitimno insistiramo na miru ako ne budemo pomireni među sobom. I Bogu hvala, evo danas imamo i legitimno Bošnjačko nacionalno vijeće na čelu sa profesor dr. Misalom Pramenković, koje je uspostavilo saradnju sa Bošnjačkim nacionalnim vijećem u Crnoj Gori i koji zajedno, ako Bog da, rade na projektima i prosperitetu bošnjačkog naroda sa obje strane granice. Predsjednik Stranke pravde i pomirenja u Crnoj Gori, Sejid Hadžić, istakao je da se iftar, odnosno jelo, dijeli samo sa prisnim prijateljima. Iftar ima, pored te, i onu vjersku dimenziju. Ja pozivam sve nas koji gajimo vjeru u srcu, da tu našu vjeru potvrdimo sa povjerenjem. Onda gdje nema povjerenja, nema ni vjere. Vjera se mora potvrditi na relaciji sa ljudima. Dakle, naša vjera je vrijedna onoliko koliko smo uspjeli da predstavimo sebe i naše odnose poboljšamo sa svim ljudima u našem okruženju. Iftar koji predstavlja kraj jednog dana kada se ustežemo od jela i pića, predstavlja i šalje poruku najvećeg uspjeha borbe sa samim sobom. Dakle, borbe protiv svoje sebičnosti, borbe protiv svoje slabosti. Zato u ovome trenutku, evo večeras ovdje, svi skupa, smo se sastali da iftarimo bratski, da iftarimo prijateljski, onako kako to nalažu i naši običaji i naša vjera. Podsjetio je na iftar koji je održan sa državnim vrhom Crne Gore. Jedna od stvari koja me je dojmila, a želim je podijeliti ovdje sa vama,
jeste to da od 7 govornika 5 njih je pomenulo pravdu i pomirenje. Pravda i pomirenje, bez njih ne možemo formirati niti zajednicu, niti društvo u bilo kakvome smislu. Bez pravde i bez pomirenja nema boljitka, bez pravde i pomirenja naše društvo ne može napredovati. Zato mi u Crnoj Gori imamo stranku pravde i pomirenja. Ona će se, ako Bog da, razvijati i doći do stadijuma kada će dominantno predstavljati Bošnjake u Crnoj Gori. Mi smo se formirali iz potrebe da postojimo zato što moramo promijeniti stanje i ne mirimo se s ovim stanjem u kome se trenutno nalazimo. Stanje, prije svega, Bošnjaka u Crnoj Gori je na lošome nivou i stadijumu. Zaključio je da se ovakvim okupljanjima potvrđuje identitet, sloga i jedinstvo.